Tekst u Miru Bulja i grad Sinj, dakle, tamo je lokalni stožer prihvatio da se maske ne nose. Upravo, mislim da sam rekao sve i da imamo jako pametne i dobro odmah. Kako znate na ovu mišljenju? Vi ćete potići antivaksinare, gospođa Bernarda Ljuk. Navodno da ona stoji za poticanje. Ona već ima nekoliko prijava, mislim da je nedavno jedna nova. Ona negdje na svom Facebooku potiče, objavljuje, mislim da će vjerojatno morati odgovarati te svoje navode koje piše po svom Facebooku. Ministar, ukoliko situacija eskalira sa ovim brojkama, da li se razmišlja ponovno uvođenje online nastave? Gledajte, online nastava je uvijek tu, uvijek spremna, u slučaju da bude potrebno, uvijek možemo preći na online nastavu. Za sada idemo ovako kako smo zamislili i ja se nadam da ćemo tako uspjeti uvijek. A postoji neki semafor, neka brojka koja će biti onda znak da se mora preći? Znate da smo i prošle godine razgovarali o tim semaforima i zaključili da semafori nisu dobri. Dobro, pristupamo prilično individualno, u svakom slučaju vidite da smo u kontaktu i sa školama i sa svima i pratimo situaciju, što god neko komentirao da spuštamo odgovornost, ne spuštamo, i itekako znamo šta se dešava i pokušavamo pomoći na tim razinama. Imamo spremne i online nastave i tako dalje, sad idemo sa varijantom, preporukom i slično da se djeca ne stavljaju sva u samoizolaciju zato što je jedno ili dvije godišnjaka u školi bolesno. Imamo još neke stvari koje razmišljamo, na koji način ćemo ih još doraditi. I svakako da vam je i onaj dio kojeg smo relaksirali išao na dobrobit djece, da djeca u načelu, ajmo tako reći, koliko nije baš jako loša situacija u razredima ne nose maske, ali svakako nećemo dozvoliti da se krše odredbe koje su inače epidemiološke mjere u svim javnim prostorima, a to je naravno i u prevozu i po zajedničkim prostorijama gdje se trebaju nositi maske. Ponovit ću, ne mogu razumjeti da neko može biti protiv toga, osim skretanja pažnje na sam sebe i kako... A dobro, a dovodite li sada u sukobe ravnatelje škole sa lokalnim stožerima, lokalnom vlašću? Vi apelirate na pamet ravnatelja, ali ne bi li to trebalo biti nekako drugačije? Ravnatelji vrlo dobro znaju što su njihove ingerencije, kako oni postupaju, za što su odgovorni. Nećete biti sukoba između onih koji znaju što rade. A dobro, njima su gradovi osnivači, mislim, oni ovise njihove funkcije o lokalnoj vlasti. Mislim, nije baš uzgodno. Nemojmo problematizirati taj dio, jer čini mi se da upravo ovakve neke situacije idu u tom skladu. Sad ja ću ispasti, ne znam, heroj ili zaštitar ili ne znam šta ću u stvari sve skupa raditi zato da biste privukli medijsku pozornost i pažnju i onda nakon toga svi ušli u svađu s nekima, to definitivno nije u interesu djece, neće se posvađati osnivači i škola. A uvođenje COVID potvrde za prosvjetne djelatnike? To smo već puno puta komentirali. Hvala. Hvala.